I pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Plana B. Uopšte se ne sjećam koja je ovo po redu epizoda, jer se ne sjećam ni kad sam zadnji put snimao za Plan B. Vi možete otići na moj YouTube kanal i pogledati playlistu Plana B. Za vas koji prvi put to gledate, kazat ćemo da je Plan B filter čudnih vijesti na koje možemo naići svaki dan. Dakle, nas ne zanimaju glavne vijesti, normalne vijesti iz svakodnevnice, nego sekundarne vijesti koje su čudne na svoj posebni način. Ja mislim da to make sense. Stručnjaci su tvrdili da je pišanje u more korisno, a ne štetno po životinje i biljke koje žive u moru. Prema objavljivanjima iz Američkog instituta za hemiju, naučnici tvrde: urin je sam po sebi bezopasan i kad se razredi dodatno sa vodom, postaje za nekoliko sekunda beznačajan. U moru ima mnogo drugih stvari koji su puno opasnije po floru i faunu koja tu živi, nego što je to urin. Ljudski urin sadrži 95% vode, a natrium hlorid u njemu uopšte ne zagađuje vodu, niti predstavlja prijetnju biljkama, životinjama koje žive u moru. A i morska voda sadrži natrij hlorid sama od sebe. Čak i kada bi svi stanovnici zemlje mokrili u moru, u istom trenutku štete ne bi bilo, tako kažu naučnici. Sad u glavi imam sliku ljudi, svi ljudi na svijetu kako pišaju u more. I puno hvala na toj slici. Ovo je jedna vijest koja mene čisti savjet kad ja pišam u moru. Nema ništa ljepše nego otplivati u dublinu, svući gaće napola i pustiti prirodu da odradi svoje. I onda se okrenete i ugledate dva Poljaka u gumenom čamcu sa ovim izrazom na licu. Idemo dalje. Bijeg sa vjenčanja. Sigurno ste popratili vijest gdje je navodno mladoženja iz Sanskog mosta kidnuo sa vjenčanja. Prema pričanja očevidaca, vjenčanje je bilo uobičajeno sve do trenutka kad se mladoženja nije ufatio crtu i pobjegao iz sale za vjenčavanje. Naša ekipa pričala je sa jednom od svatova na vjenčanju. Naci Bože, nastala je opšta prometnja. Komešanje je bila ogromna. Mlada je ostala uplakana, a za mladoženjom je počeo njegov otac, psujući ga, pokušavajući ga vrat prema čara. Naci Bože, aman jarabi, u moje doba to se nikad nije znalo desiti. Znalo se ko je muškarac, ko nije. Ovo je tome jarabu. Puh, daj mi kocku šećera da se smirim. Ajto bube, odo idem, ba, čao. Nakon ovog neobičnog slučaja sadba se jednostavno rasula i ovo je prvi slučaj ovakve vrste zabilježen u Sanskom mostu u nekoliko proteklih decenija. Prije nek što optužim ovoga mladoženju kako je on mlakonja u kojem su klecala koljena prije nek što će stati na ludi kamen, ja ću samo da kažem momku: bravo majstore, bravo, svaka čast. Naime, ispostavit će se da je momak dugo godina u vezi sa drugom ženskom i da su ga roditelji uspjeli nagovoriti da se on oženi ovom trijebom koja inače živi u Švedskoj samo radi papira kako bi kasnije mogao da ode iz Bosne i Hercegovine. Inače, Sanski most u odnosu na broj stanovnika je jedan od gradova rekordera u BiH po broju obavljenih vjenčanja i sklopljenih brakova tijekom ljetnog perioda. Prema riječima jednog djelatnika iz matičarskog ureda, u najvećem broju slučajeva imamo mlade osobe, dakle mlađe osobe, koje nakon obavljenog vjenčanja putuju van granica naše zemlje. majstore, tebi svaka čast što si pratio srce i što nisi se dao pokolevat. Nek si im pokazao da nije sve u parama, jer nešto je u zlatu. Hvala vam što ste popratili ovu epizodu Plana B. Bilo mi je drago oživiti malo ovaj show. Bacite komentare da vidim što mislite o Planu B, jer vi ovo radite zajedno sa mnom i vaše mišljenje se cijeni. Obavezno se pretplatite ako to do sad niste uradili kako bi mogli pratiti daljnji rad na ovome kanalu. Zahvalit ću i Logi koji je učestvovao u ovoj epizodi. Njegov kanal naći ćete ovdje. Vi koji ne znate za Logu, kao prvo, šta je sa vama? A kao drugo, obavezno posjetite njegov kanal i bacite sub. Toliko za ovaj put, pozdrav svima i nemojte jesti žut snijeg. Up to a man and said, where am I? I have never
Nakon ovoga neobičajnog slučaja svadba je jednostavno...